Splitsko-dalmatinska županija u okviru projekta Alter Energy Intermodal po prvi puta na području županije obilježava Europski tjedan održive energije, odnosno Energetski tjedan. Energetski tjedan je tjedan koji se obilježava na razini cijele Europe u smislu mjera 20-20-20 i njenih ušteda i promoviranja tih aktivnosti i jednog održivog energetskog razvoja. Cilj projekta jest povećati svijest i razmijeniti iskustva o tome kako koristiti izvore održive energije u svakodnevnom životu, a u okviru projekta održat će se niz edukativnih radionica i predavanja. Sutradan je radionica vezana za održivu mobilnost i master plan prometnog razvoja na Ekonomskom fakultetu. U srijedu će radionica biti u sklopu dječjeg vrtića Dobri. I u petak će biti jačanje SMI sektora i stvaranje jednog mogućeg prekograničnog jadranskog klastera za obnovljive izvore energije. Prvog dana projekta predavanja su održana u prostorijama Odjela za stručne studije Sveučilišta u Splitu. Pri odsjeku za strojarstvo nalazi se i laboratorij za termodinamiku i mehaniku fluida obnovljivih izvora energije i energetskih sustava koji, prema riječima pročelnika odsjeka za strojarstvo, studentima omogućuje stjecanje znanja na najsuvremenijoj opremi. A to nam je jako bitno zato što kao stručni studij smatramo da baš upravo u tom demonstracijskom i stručnom dijelu trebamo biti naglašeni, znači da studenti stječu ta praktična znanja koja će moći sutra direktno primijeniti u radu. U okviru projekta predavanje o energetskim uslugama i upravljanju energijom održala je Vlasta Zanki, direktorica tvrtke HEP ESCO koja je okupljenima približila projekte kojima se tvrtka bavi. HEP ESCO je tvrtka koja razvija, vodi i financira projekte energetske učinkovitosti. Dakle, to je jedan od mogućih modela i financiranja projekta energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora energije koji su integrirani u građevine. Koliko je važna primjena i korištenje obnovljivih izvora energije u svakodnevnom životu, svjedoči i Branko Zajec, predsjednik uprave društva Končar obnovljivi izvori d.o.o. koji se bavi investiranjem u obnovljive izvore energije, proizvodnju opreme za isključivo takve izvore i koje teži energetskoj neovisnosti. Svuda u svijetu održavaju se razno razne događanja, od vrtića, škola, predavanja, natječaja razno raznih nadmetanja, gdje se zapravo ljudi upoznaju sa korisnošću i zapravo korištenjem vjetra koji je tu, svima nam je dat. Prema riječima organizatora, ovaj projekt je važan s aspekta energetskog planiranja za budućnost i jer je povezan ujedno i sa zaštitom okoliša te smanjenjem emisije CO2. Donesene zaključke i stečena znanja Splitsko-dalmatinska županija će ugraditi i u svoje buduće strateške dokumente. Očekuje nam pozitivan pomak, pogotovo što ćemo sa odabranim temama, znači naših predavača, gostujući koji dolaze, u ovom tjednu krenuti da sve strateške dokumente koje radi Splitsko-dalmatinska županija, znači od nove strategije razvoja do strategije prometnog razvoja, ugrađuje sukladno europskim direktivama 2014-2020. Protekle godine je Splitsko-dalmatinska županija uspostavila i Europe Direct Centar, koji građanima i malim i srednjim poduzetnicima pruža sve potrebne informacije o programima Europske unije za obnovljive izvore energije i energetsku učinkovitost, a također građanima stoje na raspolaganju pri učenju kako uštedjeti energiju uporabom energetski učinkovitih sustava, proizvoda i materijala. Autohtona vina, rakije, sirevi i proizvodi od autohtonih biljaka hrvatskih otoka po cijelom svijetu šire dobar glas o Lijepoj našoj. U želji za zaštitom i poticanjem upravo takvih blaga naših otoka, hrvatska vlada od 2007. godine dodjeljuje oznaku Hrvatski otočni proizvod. Oznake za 2015. godinu dalo je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije kako bi na ovaj način potaknulo razvoj otoka i zaustavilo depopulaciju. Ovaj znak znači dosta našim otočnim proizvođačima jer je on simbol kvalitete, odnosno oznaka kvalitete. Ovaj proizvod znači ujedno da je to plod otočne izvornosti i tradicije proizvodnje na hrvatskim otocima. Dakle, svi ovi proizvodi su rezultat otočne tradicije, a isto tako tih 517 proizvoda koji nosi ovakvu oznaku u tijeku od 2007. godine, od kada je ministarstvo dodjeljuje tu oznaku, znači to su proizvodi ograničene serije koje imaju svoju kvalitetu i prepoznati su u hrvatskim okvirima.
Dobitnike ove vrijedne oznake primio je splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja, koji ističe kako je upravo županija ta koja ulaže u razvoj otoka. Projekt već ide nekih 8 godina, od 2007. godine, i pokazao se je zaista izvrsnim i na jedan način najizravnije pomaže i popularizira i potiče i rad i proizvodnju i život na našim otocima, što je neizmjerno važno. Evo, svjesni smo situacije da cijela domovina bilježi depopulaciju, i Slavonija i naša Dalmatinska Zagora i Lika, ali isto tako i hrvatski otoci. Prema tome treba poduzimati sve moguće mjere koje možemo da pomognemo ljudima, evo, da krenu u proizvodnju, da krenu u osnivanje svojih obrta, poduzeća, da na sebe raditi, živjeti, pa evo, čak da se neki vrate na svoje otoke. U svojim opisima boravka u Hrvatskoj turisti vrlo često naglašavaju sjajnu hranu kao veliku prednost, a suveniri od bračkog kamena ukrašavaju domove diljem svijeta. Turisti kad dođu žele osjetiti tu izvornost, tu kvalitetu, a mogu je osjetiti najbolje upravo tako kroz taj naš autohton otočni proizvod. Upitan smatra li kako se može živjeti od proizvodnje nekog od ovih proizvoda koji nose ovu laskavu oznaku, župan vjeruje kako može. Mislim da ipak da bi mogla neka obitelj ipak dobro živjeti od neke svoje proizvodnje, ukoliko je, evo, dobro marketinški malo i pripremi, i ukoliko ona ima tu kvalitetu, a ima i oznaku otočnog proizvoda, mislim da može solidno živjeti onda od tog proizvoda i od svog rada. Hvaranka Branka Visković, čiji starogradski paprenjaci te puder i namaz od rogača nose oznaku hrvatskog otočnog proizvoda, slaže se kako je od proizvodnje moguće živjeti, ali... Treba imati posao u državnoj firmi, treba imati 1-2 apartmana, možda malo zemlje, vinograda ili maslina, onda se može živjeti. Ovako, samo od nekog proizvoda treba biti. Mi smo svi, većina ovdje smo mali proizvođači. Otočki proizvođači su se ujedinili u klaster u cilju što boljeg plasmana svog proizvoda. U razgovoru s predstavnicima županije izrazili su nezadovoljstvo načinom na koji ih država prati i pomaže. Oznaku HOP za svoje proizvode za 2014. godinu dobilo je 182 proizvođača. Na aktualni natječaj za 2015. godinu do sada je prijavljeno oko 200 proizvoda. Iako smo odavno zakoračili u 21. stoljeće, mnogi nemaju osnovne uvjete za život kao što su voda i kanalizacija. Među njima je veliki dio Kaštelana koji živi iznad Jadranske magistrale. Barem će dio njih uskoro odahnuti jer će dobiti vodu, a riječ je o 2000 stanovnika kaštelanskog naselja Radun, gdje su započeli radovi na izgradnji vodovodnog cjevovoda i vodoopskrbne mreže. Ovo je druga faza izgradnje vodoopskrbne mreže na području Raduna. Radi se otprilike 6 km sekundarne mreže, znači idemo do nivoa priključaka, spajamo ove kuće na ovom prostoru na vodoopskrbnu mrežu i s tim završavamo praktično ovaj prostor kompletno Poljiša D8 na području Raduna pokrivamo sa vodoopskrbnom mrežom. Oko 6 km sekundarne mreže tako će biti postavljeno na području Raduna, a predviđeno trajanje radova je 2 godine. Investitor je vodovod i kanalizacija, dok će 3 milijuna kuna platiti grad Kaštela, a isto toliko platit će i Splitsko-dalmatinska županija. Mi smo prije godinu dana pustili u promet, da tako kažemo, 6 km ovog dijela iznad magistralne ceste. I tu se ljudi priključuju. Mi smo zadnjih godinu i pol dana otprilike realizirali oko 200 do 250 priključaka samih objekata, domaćinstava. Ovo je sad novi nastavak gradnje, znači mreže u Radunu ispod željezničke pruge, oko željezničke pruge i prema samom Lukšiću iznad magistrale. Radi se o novih 6 km otprilike duge mreže. Udovičić se nada kako će radovi završiti do ljeta 2017. a u iduće 2 do 3 godine cilj je svim kaštelanima priključiti vodu. Iduće godine planiraju se radovi na izgradnji vodospreme na području Kaštel Gomilice i Kambelovca. U cijeloj Splitsko-dalmatinskoj županiji najveći broj građana koji nema vodu živi upravo u Kaštelima, a zajedno s otocima i Dalmatinskom Zagorom taj se broj penje do 8000.